Draga braćo i sestre, kako je bolno čuti da su se rastavili oni koji su se do jučer prije i za vrijeme vjenčanja u crkvi zaklinjali da ih ništa neće i ne može rastaviti. Oni su pred svjedocima i službenikom crkve izgovorili slobodno i svjesno privolu koja glasi Ja, Ivan, uzimam tebe, Marija, za svoju ženu i obećavam ti vjernost u dobru i u zlu u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga isto tako rekla je i zaručnica ja marija uzimam tebe ivane za svoga muža i obećavam ti vjernost u dobru i u zlu u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. U narodu se kaže, ljudi se vežu za riječ. Svatko od nas treba pomoći zaručnicima da budu vjerni jedni drugima, da opraštaju jedni drugima jer nema idealnih brakova. Bez praštanja, ispovjedi, pričesti, zajedničke molitve i nedjeljnog odlaska na svetu misu život u kršćanskom braku može biti težak bez krista teško da brak i opstane krist je onaj koji dvije različite strane spaja sveti jako kaže za uzor strpljivosti i podnošenja zala uzmite braćo proroke koji su govorili u ime Gospodnje. eto blaženima nazivamo one koji ustrajaše isus kaže od početka stvorenja muško i žensko stvori ih stoga će čovjek ostaviti oca i majku da prione uza svoju ženu dvoje njih bit će jedno tijelo tako više nisu dvoje nego jedno tijelo. Što dakle, Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. Amen, kvaljen Isus i Marija.